U 2019. godini Fondacija Tuzlanske zajednice provela istraživanje o kvaliteti življenja na području Tuzlanskog kantona u skladu sa globalnim ciljevima održivog razvoja Ujedinjenih naroda. Kultura i umjetnost imaju snagu da nas obogate, obrazuju i inspirišu, ali i da nam daju snagu da transformišemo svoje okruženje, da se povežemo jedni sa drugima, sa cijelom zajednicom i sami sa sobom. Zajednički kulturni kapital je naše bogatstvo. Ukupno je 7 osnovnih muzičkih škola na području Tuzlanskog kantona, dok je samo jedna srednja muzička škola u Tuzli. Broj učenika koji pohađaju srednju muzičku školu u Tuzli je rastao tokom perioda od 2015. do 2018. godine. U toku 2016. godine izvedene su 233 pozorišne predstave u Tuzlanskom kantonu, kako profesionalne, tako i eksperimentalne, dok je ukupan broj posjetilaca na pozorišnim predstavama u Tuzlanskom kantonu iste godine iznosio 38.220 osoba. Na osnovu prikupljenih podataka putem anketnog ispitivanja procenjuje se da su domaćinstva u općini Lukavac najviše u prošloj godini izdvojila za različite kulturne događaje. U prošloj godini domaćinstva sa područja općine Gajdačac su najviše izdvajala finansijskih sredstava za kupovinu knjiga i časopisa, ne računajući dnevne novine, a najmanje sa područja općine Kalesija. Sadika Kakrimanović diplomirana je glumica i potpredsjednica Art centra Ankata, za koji navodi da je riječ o umjetničkom udruženju koji prostor daje djeci i mladima. Počeli su kao neformalna grupa i djeluju u Kalesiji, gdje imaju više od 50 članova. Danas ova grupa u svojoj produkciji ima 2 profesionalne pozorišne predstave, a njihov festival dječjeg teatra posjetilo je na hiljade djece. I stvarno želimo da, pogotovo u rubnim općinama, pružimo priliku djeci i mladima da učestvuju u umjetnosti, jer iskreno oni nemaju baš priliku i danas se ne ulaže toliko u umjetnost i mi sami moramo praviti prostora i praviti mjesta za ovakve stvari. Tako da možemo reći da smo mi kroz naše udruženje prvenstveno pokušali sebi napraviti posao. Ja sam diplomirana glumica i kada sam završila sa akademijom nisam znala šta da radim, jer nisam mogla očekivati da će mi posao tek tako doći. Tako da smo se nekako morali boriti i tražiti sebi prostora i upravo kroz ovaj rad mi smo uspjeli da osiguramo i narednu godinu sebi u radu sa djecom i mislim da svako od nas kao pojedinac mora da se bori. Kako građani doprinose u oblasti kulture i umjetnosti? Članstvom u folklornim sekcijama, članstvom u vokalnim ansamblima i kulturnim društvima, edukacijom u različitim oblastima kulture, posjećivanjem kulturnih događaja. Prema UN globalnim ciljevima održivog razvoja svaka zemlja treba da osigura kvalitetno obrazovanje.